Je središnja aktivnost projekta koji se zove Mislim globalno, djelujem lokalno, a koji je napravljen po metodologiji jednog nizozemskog projekta Find Your Way in Local Government, kojeg smo mi prilagodili za potrebe naše sredine. Projekt je kao pilot projekt započeo, odnosno prvi put proveden 2006. u Rijeci i zbog jako velikog uspjeha, evo, ponavlja se i ove godine. Projekt se provodi u suradnji s gradom Rijekom. GONG je odradio svu pripremnu fazu ovog projekta, edukaciju učenika, edukaciju koordinatora, edukaciju volontera. Bilo bi dobro da na početku dogovorimo pravila rada. Ključna pravila su ova koja su ovdje istaknuta. Prvo, priča jedna osoba, a s tome povezuje drugo pravilo koje kaže da aktivno slušamo jedni druge. Izuzetno je važno da danas, odnosno sa ovog našeg današnjeg susreta, izađete bez pitanja. Nema nepotrebnih, glupih, pogrešnih pitanja, niti odgovora. Jedna od 9 grupa koja napravi najbolji projekt, bit će isfinancirane aktivnosti, odnosno ono što ta grupa predloži da treba napraviti na temu, već smo čuli da znate, mladi pomažu starijima. Ideja je da se ono uklapa u gradsku politiku, što je ove godine, evo, mladi pomažu starijima, odnosno međugeneracijska solidarnost. Koje su potrebe tih starijih osoba i kako bismo mi mogli pokušati odgovoriti na njihove potrebe? Što, zašto, kako, kad i koliko imate obrazac? Ali vi imate na raspolaganju ured. A šta imate u uredu? Grad Rijeka je pripremio svoje kontakt osobe, odnosno predstavnike svih gradskih odjela, da djeci budu na raspolaganju prijepodnevnom, odnosno poslijepodnevnim satima, kada će oni u plenumu sastati se sa njima i imati priliku nakon one prvotne ideje svog prethodnog prijedloga njima postavljati pitanja kako bi došli do više informacija vezanih uz svoj projektni prijedlog. Dan akcije je zamišljen tako da se 80-tak učenika okupi u prostorijama gradske uprave grada Rijeke na adresi Korzo 16. Podijeljeni su u 10 grupa, a svakom grupom koordinira jedan od nas obučeni koordinator. Njihova je zadaća da na danu akcije razvijaju projektne prijedloge na zadanu temu. Predsjednik je onaj koji će voljeti sve. Pa i ti voljeti. Ne. Govornik je onaj koji će komunicirati s medijama. Predsjednik Tea, glasnogovornik Ines. Ja se nadam da će i ove godine svi ovi srednjoškolci, odnosno mladi ljudi koji su se uključili u ovaj projekt, imati lijepe programe koje ćemo mi im onda pokušati isfinancirati. Što bi imati ideje i onda bi ideje za projekt? Početak razvoda je projektna ideja u projektni prijedlog, okvirni sadržaj prijedloga, čekaj okvirni proračun, konzultiranje stručnjaka prema potrebi. Da. A, koje ono bio pjevo? Draža naša je tu. Aha, dobro, oprostite. Drže, krivi broj. Kako smo jadni. Gosti iznenađenja će slučajno otpust. Da, već su gosti iznenađenja. Ma bilo što može biti, ne mora biti tu. Samo malo. Od koliko možemo minuta koncert napraviti? Može koncert, ali od koliko? 45 minuta koliko? Sat i pol. Sat. Ej, zvat ćemo onda gradsku glazbu, ako isto oni će htjeti, pa nekih 5 minuta. Uzet ćemo zbor ovaj. Daj, sve, jaški. Da.
A za glazbu ne ne smije da čekati. Kad mi moramo biti dole? Za 10 minuta. Da, ja u 15.30 moram biti dole. Puni su volje, entuzijazma, pokrenuli su ovaj današnji dan cijelu ovu gradsku upravu. A evo sad smo baš obilazili grupe da i vidjeli smo da su svi jako vrlo napeti i u srcu su s vremenom. Mi slažemo jedan newsletter, znači jedne kao kratke novinice u kojima će cijeli taj dan biti popraćen na novinarski način. Posjetili smo Dom za psihičko bolesne odrasle osobe na Turniću, napravili smo 2-3 intervjua, intervjuirali smo ljude po korzu i napisali smo dosta članaka. Ali mislim da će ljudi vidjeti neke vidjet će taj naš projekt i vidjet će da se mi trudimo, pa onda će se i oni početi truditi. Vjerujem da su naši mladi jako senzibilizirani za problematiku pomoći starijim osobama, da će projekti koje budu prezentirali biti svi nekako kompetitivni, jeli, da ćemo se eventualno natjecati koji bi bio bolji od kojega. Na kraju vidjet ćemo nek najbolji pobjedi. Ja predstavljam grupu Nona Barbara i naš projekt se zove Kad penzici prolupaju. Ovom prigodom želio bih pozdraviti sve predstavnike grada Rijeke, gradskog poglavarstva, članove GONG-a i volontere. Ja ću malo manje službena biti, mislim da bi nam svima godilo. Dakle, mi smo Svjetlo zeleni i mi imamo jedan projekt koji smo osmislili na jedan nama zanimljiv način. Organiziramo zabavu u Budabaru u svrhu vraćanja starih osoba u najljepšu životnu dob i uživanje u plesu i muzici. Stari ljudi očekuje natjecanje u plesu te odabir najsimpatičnijeg miješanog para koji će se isticati tokom cijele večeri. Manifestacija sama po sebi bila bi održana na korzu, znači to bi bili bi postavljeni štandovi, održani nekoliko govora i nekoliko skupina udruga umirovljenika koja bi predstavila neke svoje stare kulturne običaje koje bi nas mogle mlade zanimati. Biće izložba likovne škole te zbor malih Riječana koji će uveseliti naše stare pjesmom i priredbom. Ne smatramo da je niti jedan drugi prijedlog kvalitetno riješen, jer ili nemaju sam element suradnje u svom projektu, ili su se ograničili na vrlo mali dio starije populacije. To sve nekako lijepo zvuči, ali taj jedan dan brzo prođe. I onda smo se mi odlučili za ipak nešto dužeg vijeka. Dakle, u suradnji sa poduzećem Parkovi i nasade, odlučili smo uzeti jedan od brojnih vrtova staračkog doma na Kantridi i preurediti ga. Mi smo napisali jednu pjesmicu za dakle, osobe treće dobi. Srebro što boji jesen u kosi, donoseći smire i želja na rukama, što ispršeno... Ja sam sudjelovala kao koordinator iz odjela i u prošlogodišnjoj akciji i bila sam oduševljena kako su osmislili te projekte i na kraju kako brane svoju ideju. Neki način se sili da se vidi da li će do koje mjere su spremni gurati svoju priču, svoju ideju ili su spremni zapravo radi opće koristi ili koristi za zajednicu malo utišati taj poriv da se slijedi vlastiti ego ili vlastita ideja i onda pronaći potrebnu većinu. I ono što je super je da su učenici došli do te potrebne većine od 13 glasova u vijeću i dobili smo pobjednički projekt, odnosno pobjedničku grupu. Znači pomaganje domu za stare nemoćne na Kantridi i uspjeli smo u tome.
A bilo je malo, da, napeto i ne znam, malo smo se bojali pa smo izgubili malo energije i snage. Ali smo se vratili u igru. A naravno, cijela ekipa, cijeli tim radi o tome jako dobro i kvalitetno i detaljno, tako da smo, nije bilo već problema. Mislim da su svi sad već i jako umorni, ali jako zadovoljni kako smo odradili posao. I učenici, i koordinatori, i volonteri, svi aktivisti GONG-a, ljudi iz grada, medija. Ja se nadam da je Film Aktiv zadovoljan i da ćemo svojim projektom ići dalje, ne samo u Rijeci, nego i u drugim gradovima naše regije pa i Republike Hrvatske.